godina broji. Brojina 329 godina. Od početka javnozdravstvene kampanje Dan narcisa, dakle narcisi posvećeni prevenciji raka dojke kod žena i muškaraca. I evo, stjecajem okolnosti, 97. smo krenuli ovu javnozdravstvenu kampanju i tada nas je na Svjetskom trgu bilo svega nekoliko. Moje studentice sa edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta su bile, profesor Sabot i nekoliko žena koje su oboljele od raka dojke. I stalno smo bili na svim trgovima, naravno u Zagrebu, Cvjetnom, Jelačić placu i brojnim trgovima u Hrvatskoj, ali evo, ove godine je situacija tako, kao što svi znademo, zbog ove nesretne pandemije, nismo mogli biti na Jelačić placu kao što smo redovito bili, zato smo zapravo došli ovdje, ali držim da smo i također na jedan snažan način odaslali poruku. Budi narcisa, pregledavaj dojke. Pregledavati dojke trebaju i muškarci, to obično misle da ne trebaju, trebaju žene na prvom mjestu, jer je rak dojke najčešći tumor, zloćudni tumor kod žena. Preko 2800 umire, odnosno obolijeva od raka dojke, a preko 700 ih nažalost umre. Naš je cilj u Hrvatskoj ligi protiv raka i u hrvatskom zdravstvu da taj broj umrlih, dakle stope umrlih žena ili bolje reći stope mortaliteta, budu čim niže. Evo, to je jednostavna poruka. A kako to postići? To se može postići redovitim odlascima na preglede dojki, da se žene odazivaju, što je jako važno, kada dobiju poziv za mamografski pregled u sklopu nacionalnog programa ranog otkrivanja raka dojke, da se jave. 10% je manje odaziva tijekom ove pandemije, što nije dobro. I zato isto tako tu odašiljemo poruku i kažemo, unatoč epidemiji, unatoč lockdownu, kad dobijete poziv, učinite sve da taj pregled i obavite. Na dan narcisa, obilježavanje života žena koje su prebolile karcinom dojke, da se vidi da se to može preboliti. I to svake godine obilježavamo, ove godine u uvjetima u kojima je, ali opet znamo koji je to dan. Ja sam 30 godina prebolila karcinom dojke, danas sam živa, zdrava sam. Tu ima još žena, inače sam članica Hrvatske lige, kluba žena liječenih od raka dojke. Poruka za sve žene? Žene, kontrolirajte se, stavite sebe na prvo mjesto i život je pred vama.